Malo javno, malo tajno. Sutra razgovaraju ruski i kineski predsjednik. Uvodne riječi i prve razmjene bit će javni i dostupni za praćenje, a zatim će razgovor biti nastavljen u 4 oka, jer oprema i posebna linija komunikacije to omogućavaju, rekao je potparol Kremlja Dimitrov Peskov. Ruski predsjednik Vladimir Putin i njegov kineski kolega Xi Jinping razgovarat će u petak putem video poziva o nizu bilateralnih i regionalnih pitanja, saopštuje danas potparol Kremlja Peskov. U toku je priprema video razgovora predsjednika Putina i kineskog predsjednika Xi Jinpinga, koji će se održati sutra ujutro. Uvodne riječi i prve razmjene bit će javni i dostupni za praćenje, a zatim će razgovor biti nastavljen u 4 oka, jer oprema i posebna linija komunikacije to omogućavaju, rekao je Peskov.